Povodom obilježavanja značajnih datuma u Unsko-Sanskom kantonu vezanih za Junske dane otpora, regionalno udruženje Organizatori otpora s ove krajine organiziralo je u Cazinu javnu tribinu sa namjerom da istakne dvije suštinski povezane teme: organiziranje odbrane Cazinske krajine i aspekti posljedica agresije. O prvoj temi govorili su članovi udruženja koji su 1991. i 1992. godine bili u tadašnjim organima vlasti, a u drugoj dr. Mujo Begić, koji je akcentirao činjenice da se na području ove regije sistemski organizirao i vršio zločin. Senad Bajrić, predsjednik regionalnog udruženja s ove krajine, u uvodnom je izlaganju prezentirao misiju i ciljeve udruženja, akcentirajući osnovnu temu tribine. Ova javna tribina je organizirana u sklopu Junski dani otpora, prije svega. Organizira se na cijelom području Unsko-Sanskog kantona i koristimo ovu priliku da i u Cazinu po tom pitanju progovori se vezano po aspektima svih događanja vezano uz rat. Regionalno udruženje ovo nije prva javna tribina, već smo mi održali jedno, a drugo već planiramo u Bihaću po pitanju devastacija, društveni i privredni resursa, i na toj osnovi želimo pokrenuti naše aktivnosti vezano za uništavanje društvene i državne imovine koja je, zna se kako je prošla na ovim područjima, i u tom pitanju mogu reći samo da smo mi uključili puno naših ljudi vezano kroz organizacijske strukture udruženja radi monitoringa na ispitivanju te društvene imovine, i želimo u tom kontekstu izaći u javnost sa tim što se to događalo sa našom društvenom imovinom posle rata. Tako da nije samo ovo prva javna tribina, imamo mi u našem programu rada još puno tih naših događanja, priprema za sve te aktivnosti koje ćemo prezentirati javnosti. Među glavnim temama tribine u Cazinu Husein Redžić, predsjednik općinskog udruženja s ove krajine, izdvaja godišnjicu jedne policijske akcije na području Osretka i Vrela. Cilj nam je da nastavimo ono o čemu smo govorili na prošloj tribini, a to je da smo mi bili predstavnici legalnih institucija, legalnih organa vlasti koji su organizirali odbranu u okvirima tada važećih zakona tadašnje SFRJ i Republike BiH, kaže Redžić i dodaje. Tema je način organiziranja odbrane Cazinske krajine, kako je to sve polako teklo, sukcesivno, i druga tema koja je na neki način suštinski povezana sa ovim svima, to je posljedice agresije na Cazinsku krajinu, u svim aspektima. Ko su predavači? Predavači su bili, imamo gosta, večeras predviđenog gosta imamo Begić Muju, to je forenzičar, stručnjak za ratne zločine. Obradit ćemo otprilike 147 što privatnih, što vojnih, što policijskih logora na području regije, Banjalučke regije tadašnje. Obradit ćemo isto tako sve masovne grobnice, počevši od Golubnjače, Tihotine, Hrgara, Biljana, Ključa, Sanice, Keraterma i drugih logora koji su bili na području regije Banja Luka. A kako ističu u općinskom i regionalnom rukovodstvu udruženja, Organizatori otpora s ove krajine će i u narednom periodu nastaviti nesmanjenom žestinom provoditi osnovnu misiju udruženja, organizirati otpor svakom zlu u društvu i zalagati se za izgradnju demokratskog građanskog društva utemeljenog na slobodama i pravima pojedinca i zajednice.